والتقي بمعالي رئيس الحكومة. Bilo mi veliko zadovoljstvo što sam danas posjetio sjedište premijera Srednjobosanskog kantona. Zahvaljujem se na srdačnom dočeku i razgovarao smo o različitim temama. Upoznat sam sa privrednim granama, sa oblastima investiranja u ovaj kanton. Od zaključaka je bilo da se uputi jedna pozivnica privrednicima iz Saudijske Arabije da dođu da posjeti vaš kanton i da vide mogućnosti investiranja. Isto bih se zahvalio premijeru i na pozivu, na dočeku ovdje u sjedištu. I zahvaljujem se isto što je bio učesnik našeg otvorenja kabineta arapskog jezika u osnovnoj školi. Da smo danas u posjeti ovdje u sjedištu vlade, a i u travniku imali njegove ekscelencije ambasadora Saudijske Arabije, direktora kulturnog centra Saudijske Arabije u Sarajevu. Razmijenili smo iskustva i mogućnosti za dalju saradnju, upoznali smo ambasadu i direktora kulturnog centra za mogućnosti investiranja, saradnje i povezivanja kako u obrazovanju, tako u privrednoj saradnji, sportu, kulturi. I ja se nadam nakon ovog prvog susreta da ćemo unaprijediti tu saradnju i imati vrlo korektne i kvalitetne dalje odnose sa prijateljima iz Saudijske Arabije.